Cijeni gledatelji, dobra večer. Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda usvojilo na svojoj formalnoj sjednici kasno sinoć po njujorškom vremenu predsjedničku izjavu. Evo u cijelosti teksta izjave koju je pročitao predsjedajući vijeća Raoul Olhaje. Vijeće sigurnosti duboko je zabrinuto zbog toga što je Republika Hrvatska rasporedila elemente hrvatske vojske zajedno s teškom vojnom opremom u središnje i južne dijelove Republike Bosne i Hercegovine, kao što je to opisano u pismu glavnog tajnika UN-a od 1. veljače. Vijeće sigurnosti oštro osuđuje Republiku Hrvatsku zbog ovog ozbiljnog neprijateljskog čina protiv države članice Ujedinjenih naroda, koji predstavlja kršenje međunarodnog prava, povelje UN-a i relevantnih rezolucija Vijeća sigurnosti, posebice rezolucije 752, u kojoj Vijeće zahtjeva da odmah prestanu svi oblici uplitanja i da se u potpunosti poštuje teritorijalna cjelovitost BiH. Vijeće sigurnosti zahtjeva da Republika Hrvatska odmah povuče sve elemente hrvatske vojske zajedno s vojnom opremom i da u potpunosti poštuje teritorijalnu cjelovitost BiH. Vijeće sigurnosti ponovno potvrđuje suverenitet, teritorijalnu cjelovitost i neovisnost Republike Bosne i Hercegovine, kao i neprihvatljivost prisvajanja teritorija silom ili etničkim čišćenjem, te osuđuje takva prisvajanja kao i praksu etničkog čišćenja ma tko ih provodio. Vijeće sigurnosti traži od glavnog tajnika da pomno prati stanje i da u roku od 2 tjedna od usvajanja sadašnje izjave izvijesti Vijeće o tome kako napreduje cjelovito i potpuno povlačenje svih dijelova hrvatske vojske kao i vojne opreme iz BiH. Vijeće sigurnosti će razmotriti druge ozbiljne mjere ako Republika Hrvatska odmah ne prekine sve oblike miješanja u Republici Bosni i Hercegovini. Vijeće sigurnosti ponovno upućuje na svoju izjavu od 7. siječnja u kojoj je izrazilo duboku zabrinutost zbog široko rasprostranjenog nastavljanja neprijateljstava u BiH, te još jednom poziva sve strane da prekinu neprijateljstva u cijeloj BiH, da poštuju preuzete obveze i suzdrže se od djelovanja kojim proširuju ili pojačavaju sukob. Poziva ih da ozbiljno pregovaraju u sklopu međunarodne konferencije o bivšoj Jugoslaviji kako bi postigli što skoriji sporazum. Ova izjava